Evo, namjestio sam se. Samo da kažem Ivanu, pa da ti kažem. Radost i zadovoljstvo. Joj, meni. Tebi si izvinjala, ti si prva, ali drago mi što si došla. Ja se čudim što nisam češći ovdje, što ti ne sedim ko fikus negdje ovdje pored. Ja se čudim što nismo se dogovorili da dođeš na samom početku, sedneš ovdje pored mene. Ko gospođo? Sad si već iskusan. Pa tako, ja ko gospođo mogu i da pričam i sa jednim. Čekaj, sad ste počeli da radite ovu seriju koja se zove Od jutra do sutra i samo mi reci, jel stvarno sad misliš da je to gospodski posao raditi na televiziji? Ukrašit ću vam posao, šalim se. Nema šanse, ne bi to radio. Ne bi u životu. Lepo mi je kad dođem kod vas da vas vidim, ali ne bih Čekaj, samo da zamolim, molim vas, režiju da raširi ovaj kadar. Ivana, jeste lepo ovako. I okreni se prema kameri da te vidimo. Tako je. Jesi shvatila, jesi ti rekli kad si počela da snimaš seriju? Na televiziji, prvih 30 sekundi, ili televiziji, prvih 30 sekundi te gledaju, a onda tek počne te slušati. Tako da ti imaš sve predispozicije, a budeš najpopularnija televizijska lica. Tako je, da me samo gledaju, mogu i na mute. Šalim se. Vladimire. Da. Zovemo ga Nići. Svi ga znaju kao Nići. Da ti kažem, svi ga znaju u gradu Ivica i Majica. Tako je. To pre svega. To su one fenomenalne majice. Svih nosimo, realno. Da, završio si Akademiju u Banja Luci. Tako je. Piše na tvoj... Od istog smo profesora, samo mala... Stvarno? Da, fun fact, da. Piše kod te Banjoj Luci. Neko napisao. Pa to postoji sad dalje Banjoj Luci, Banja Luci, ja nisam siguran šta je tačno. Mislim, vjerojatno je Banjoj Luci, možda čak i tačnije, ali ja govorim Banja Luci. Pa ja isto kažem Banja Luci. Možda nešto hoćeš da nam kažeš. Ne, nisam to ja napisao, to je neko, možda i jesu, ne, nema pojma. Dobro, da vas pitam, je li uživate radeći ovu seriju Od jutra do sutra? Evo, baš smo pričali sada pre nego smo ušli u studio, koliko nam je lepo. Mi se tako dobro zabavljamo, super je tema, super su glumci, super je ekipa, sve tako lepo je lagodno, da ono, nemamo problem i što 12 sati traje snimanje, ni što bukvalno ono nestanemo u toku dana, sekunda jedna, jer ono, bukvalno iz scene u scenu idemo, uživamo, majke mi, evo on može, pošto je njemu ovo prva uloga, ja sam rekla danas ću pričati o tebi. Imamo dobro do vremena, pričat ćemo i o tebi i o njemu, ali pre svega hoću na tebe da obratim pažnju. Ti nekako kao po defaultu da ideš iz gledane u gledaniju seriju. Ne znam da li je to i producentska odluka, ne, ozbiljno, ne hvalim te, ali iako imam potrebu, da li je producentska odluka da u stvari budeš kao neki, znaš, kao Amajlija za gledanu seriju, ali tako? Jer evo ima i, kako se zvala ova Igra sudbine, pa pre toga Istine i laži, pa Urgentni centar. Urgentni centar i mnogi druge i sada ovo. Kako si se odlučila? Ipak si morala da odeš iz jedne, da bi došla u drugu, to je velika i odluka i rizik, ali si odlučila da budeš u ovoj? Ne, pa mislim, nisam samo ja to odlučivala, ja sam želela, moja je želja bila, postojala, a što ti kažeš, odlučuju producenti i sada verujem da oni to vrlo promišljeno i svesno rade, sve, mislim, meni je čast i zadovoljstvo, jer ako me gledaju kao neko ko će biti u još jednoj hit seriji, do neba sam im zahvalna, ali... Mislim da vrlo znaju šta rade producenti i generalno cijela produkcija kada bira glumce svoje. U ovoj seriji ja mislim da ne postoji glumac, odnosno uloga koja je nešto kao da kažeš miscast ili nešto. Svi su tačno dovedeni baš na mesto na kojem treba da budu. Ova podela je... Mislim, toliko lepa, ne znam, vidjet će... Ma sad ti kažem, pa ti si bre zla. Pusti to. Video sam kako si mu spustila onu stolicu. Meni to kad bi Aleksandra, meni to uradila. Jel bi uradila to? Ne bi. Pitaće, zvaće. Žao mi je što nije tu. Ponekad bi mi stavila ako... Da ništa ne kažem, ali ne bi mi baš spustila stolicu. Ne. Pa dobro, ne. Vidi, to je zbog odnosa tih likova u seriji. Dešavaju se čarke neke, moraju da smicalice, da spletkare. Ali njihova prava lica će se tek vidjeti. I da ti kažem, ponekad producenti pokušavaju da nas ubede kroz neka saznanja koje mi ne vidimo iz prve, da ti likovi treba da budu to. Ti i Milutin Milošević ste po tonu apsolutno to što treba da budete. Atraktivni, seksi. Pa ne, ozbiljno ti kažem. Ozbiljno ti kažem. Ne, majke mi. Ja sam uključio, bio na moru, nisam uključio ovako i kažem, op, ajde da vidimo. Sad idem na Vladimira, moram da kažem. Ali ozbiljno, tvoja uloga je vrlo zanimljiva. Moram da ti kažem da u masi nekih serija postoji jedan lik koji nekako zvuči, slovi i je slika onoga što ti treba da igraš. Ono što je lepo kod tebe da ti si nekako savremena verzija tog jednog lika. I po frizuri, i po načinu ponašanja, i taj osmeh, to je fenomenalno. Da. Pa, mislim, ja ne znam šta da kažem. Ne, kaži koga igraš. Da, ja sam Čedomir, ja sam asistent na televiziji. U stvari, to je taj, to je tek ono čemu ljudi... Kaži lepo puno ime, Čedomir, nisi Čed. Čedomir Jovanović, znaš. Čedomir Čeda, Čedomir Čeda, Čedica. Čedica, tako me i zovu. Čedica, ga znam. Da, u stvari, sad ljudi kao kad se priča o TV, o televiziji, u stvari... Uvek misle kao kako je voditeljima, a u stvari šta je sa asistentima? Najgore su, to je njima najgore. To je jedan posao, mislim, ja to ne mogu nikada radim, da se razumemo ja privatno. Ne bi ni mogao da budeš tako, da mislim imamo ovog Bosketa, pa imamo to, pa jao što nas oni... A ne, težak je, stvarno je težak posao, jako je težak, ono, trpiš sve isto, ali ne dobiješ tu nagradu po koju na kraju voditelji dobiju na kraju tu nagradu. Ti tako ostaneš negde u nekoj, ono, pozadini, i to mogu da rade ljudi koji stvarno to vole. I naravno, moj lik je upleten u sve moguće, ja ne znam, hteo ne hteo, ja završim u svim nekim, gde god je neki problem, on je tu glavni, ali ne zato što je zao, ne zato što je pokvaren, nego tako prosto završi tu. I onda se i očekuje od njega kao, kako je uvek u tim situacijama, uvek ljudi njega i stavljaju u te situacije kao, super, ti sigurno znaš ono, ti znaš sigurno sve tračeve, ti sigurno znaš sve, i onda sve preko Čede ide, tako da ovaj... Neke tračeve i on, Čedomir, sam nesvesno pusti trač. Raznobojan. Meni pribavlja kao glumcu na setu priđu, zato što igram Čedu, kao očekuju sad, ti, ako ljudi, jedan, ne, nisam ja taj. Ne, ali izvini, samo kažem, ovo je njegova prva uloga i zato je svima nama značajno, zato što se on ovako došao i sad je bio, nije znao šta će, gde će, kako će, pa da li je previše, pa da li je premalo, pa da li svega, i onda je nama bilo svima zabavno, jer je ovo nama, mislim, ono, kao TV novela, meni je već, ne znam, nijako je po redu. Kako su došli do tebe? Slučajno, naravno, kao i sve u živu. Pa tako što su, ja sam poslednji kastovan. Ja sam bio u nekom klubu, igrao sam... Ne, ja sam poslednji kastovan. Kasting je maltene završen, oni su dobili svi uloge 2 meseca pre. I oni su taj lik tražili, prosto nije se, ne znam šta, nisam ni ulazio u analizu, nije se desilo. I moj drugar, inače glumac Stefan Pjale, koji je igrao u toj produkciji... To i moj je drugar, samo hoću kažem. Da, dobro, ali moj će biti kum, pa ti izvini. I onda je on pričao privatno sa rediteljem, nešto su oni ćaskali i kao eto kako ide vama, pa evo završavamo vamo. Tako je Stevan Pjale iz Igre sudbine. Tako je i on sad zna ekipu, on je... To je bila isto produkcija. Dobri odnosi, dobra energija. I kako se zove i onda je eto kao njemu se ne mogu sjetim ko požalio u smislu eto nemamo. I kao je pa imam čoveka za vas kad su pisali lik. I oni su otišli pogledali moj Instagram, ne znam ja što je kao pozvali me na castingu 3 dana. Prvi krug, drugi krug castinga. Ja kao, ne znam šta se desilo, u 7 dana sam ja kao bio već na setu, snimao. Pritom u tom trenutku živim u Parizu, nemam ideju gde ću da se preselim, da se vrnaš. Jao, sve mu te. Jao, ja živim u Parizu. Ne, u tom trenutku, sad više ne živim, da se vratim, šta da radim. Ja, baš. Meni suze, svaki dan ide zbog njega. Da kažem, a od jutra do sutra se bavi televizijom, kao tako? Možeš prestati. Pa ja, pa tebe sam zaboravio. Milku nismo. Gledaj da ti kažem, oni su mi neki gosti. Ali ti, da sam te zaboravio, ti si mi najbitniji gost. Ljubi me. Ljubi me. Od jutra do sutra se bavi televizijom, kao takvom. Bavi se nekim htenjima, željama, ambicijama, nekim odnosima, onim ispred i iza kamere. I zato je zanimljivo. Ajde samo da kažemo koja je glumačka ekipa, pošto nekako ima i onih iz Igre sudbine. Ajde, krenut ćemo ovako. Prvo da ti kažem ono što sam bio, bilo mi je drago da vidim tog čoveka, Mihajlovski. Toni Mihajlovski igra u seriji. Ne, imamo ozbiljnu glumačku. Zatim Banjo Popović. Tako je. Bane Vidaković. Dakle, pa krenut ću od najdijeva, pošto znam otprilike. Milutin Milošević, Jelena Gavrilović, Bane Popović, Branimir Popović, Toni Mihajlovski, Nići, Bane Vidaković, Isidora... Vlček. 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 Ali ako kažem Vlček, samo mu to... Ne, to je sad drama. Dobro. Ne, preneli se oni ovo iz svoje televizije. Gledajte, mi smo druga televizija, nemojte... Jelena Đukić, Ivaš Trljević, Milan Tošić, Rade Maričić, Miljan Kavrilović, Gaga Mičalović, Milan Kalinić i tako je, možemo sad, mislim kako smo sigurno preskočili, užas. Ma si, pa i naš, koliko nas je. Čak i Snežana Dakić. Sneki, Dakić, moja draga Snežana Dakić, koleginica. Znaš šta, nama je super strava, ono što smo mi otkrili time je kako je vama kad sedite tu, a gledate sve ovo i svima nešto govori vam uvo, neko nešto, ovaj vam maše i onda kao ti moraš ostati pribrani, sabrani. Eto, to sam otkrila i ne bih to radila. Znaš što je najteže? Da pođemo unapred. Najteže je, znaš, kad svako jutro treba da dođeš i treba nešto da se ispričaš smisleno sa gledaocima. Često puta te ništa od toga što ti se nudi ne interesuje, a ti treba nešto kao da imaš neko svoje mišljenje i da budeš, a nećeš da budeš onako površan u odnosu na ono što radiš. Tako da nije lako, pogotovo s ambicijama, htenjima i brojkama koje to okružuju, ali gledaj. Sutra je novi dan, evo, Davis Cup reprezentacija izgubila, pobedit će sledeći put. Košarka izgubila, pobedit će sledeći put. Tako i mi sutra, ne znam da li ćemo ovakvi biti, ali kao danas. Ajde, ovo, znači, seriju gledamo svaki dan. Svaki dan u 21. Smijem da kažem televiziju? Na televiziji prva. Također, što se mene tiče i mojih projekata... Polako. Sad ću da te pitam. Da nam daješ 10 sekundi kao da se predstavimo. Nisam ja ti, to ti tako u tvojem. Kako se zove vaša televizija? Naša VTV se zove televizija u seriji, a emisija se zove Jutrovanje. Da, jer mi vodimo jutarnji program. Da, pa sve što se dešava na jutarnjem, dešava se i kod nas. Jo, nije vam lako onda. Nije vam lako. E, čuo sam da si unapređena. Jesam. Jesi? Jesam, kako znaš? Šapnula mi ptičica. Prvakinju, jel? Ne. Mislim da je to došlo. Ne, mi stalno idemo zajedno u pozorište pa diskutujemo posle tim predstavama. Ona me nešto savjetuje pa kaže to si dobro... Jesi bio sad u BDP-u na premijeru? Nisam, jer sam sad... Hoćemo da idemo? Hoću. Ajde, kad? Kad god hoćeš. Ajde, molim te, zato što mi se baš gleda ta predstava. Ajde da mi kažeš o... U Bicama. U Bice, Milanka je uznapredovala, avanzovala je, od policajke je postala inspektorka i sada to nosi mnogo više odgovornosti nego što je nosilo kada je bila policajka i o tome se i radi trenutno, mislim, u njenom životu, u 6. sezoni u Bice mog oca, tako da mislim da to kreće isto vrlo uskoro, mislim da će također biti na TV1. Pitao sam juče Mišinu, pošto mi se jako dopala 5. sezona, kada je uvedeno to vršnjačko nasilje, sekte i tako dalje. I kada je izašao samo iz kriminalistike kao po šablonu takve koje mi stalno gledamo, ova 6. sezona... Joj, ova 6. sezona će biti, ja verujem, pošto sam i ja gledala 5. i bila sam... oduševljena. Majke mi sam je gledala svaku epizodu, baš toliko mi je bilo i potresno i lepo i toliko sam uživala dok sam sve to... Milka se šeta, okej? Ne, kako da. 6. će biti, pa ja verujem ono što sam ja čitala, ja baš verujem još uzbudljivija. I da ja, pošto ne gledam obično svoje serije, ili gledam kada baš... Mada ne mogu da ih izbegnem, jer sam stalno u serijama. Kako si me zavrlo, ali hvala ti. Ovo je bio kompliment, ali hvala ti. Mislim, ja se stidim. Baš ću je gledati, baš me zanima. Dobro. Baš me zanima. Sad odmah idem, rekla si prva uloga u serijama, a ja video na Instagramu, pošto sam to odmah zapratio, znaš, zapratio mi vrati. Vratio sam odmah. Odmah si vrati, dobro, dobro. Mići, nemoj da me blamiram. Dođi, Milanko, dođi. Video sam, imamo nameru da pričamo o tom filmu. Ala je lepo ovaj svet. Zapravo je to moja prva, da. Toliko filmova, serija, novih nekih glumačkih ostvarenja sada ima u tome, da ne znam da li ćemo sve ispratiti, ali jedno od tih nam dolazi na... Tako je, to će da ima svoju beogradsku premijeru 22. septembra. Dobro. Zašto je lepo ovaj svet i o čemu priča? Predivna jedna priča, jedva čekam da to izađe. Pa to, naravno, ljubav i spajanje ljudi sa dve strane, ono, i dva životna puta. Pa gde ste našli tu inspiraciju kad to ne postoji u realnom životu? Postoji, kako ne postoji? Ja samo tako živim. Joj, kako lažem. Pa je li tako, šta samo romantika? Nemoj tako, pa sve je romantično. Da, to ne postoji. Postoji, ja verujem u ljubav i divna je priča i divni su glumci, divan je film, Andrija Kuzmanović, igra i Andrija Milošević i Andrija Kuzmanović, Anđelka Prpić, ovamo u ekipa... Nikola Pejaković, tako je, Andreža Petkovski koji je pisao scenario, Filip je to fenomenalno uradio, režiju, Sale uradio divnu fotografiju, tako da jedna divna ekipa iz Zatvora s kojom ja igram su Stojan Đorđević, Stefan Bundalo, Jovan Jovanović, divni glumci. Neka si ti u Zatvoru. U Zatvoru, da, potpuna kontra. Tamo sam haker neki u Zatvoru, ovde sam Čeda Čedica iz Paraćina, a tamo sam iz Jagodine, ja ne znam zašto me uvek... A ti iz Pariza došao. Ne, ja sam zapravo, jesam iz Svilajnca. A on Lukica došao iz Pariza. Ja sam Ličanin, pa Svilajnac, Loznica, sve neki sudari, tako da... Sve mi te žao, majke moje, muša teška. Meni je divno, ja se ne žalim, meni je sve super. Ja se nadam da naši gledaoci nisu kao Milanka. Milka. Nisu sigurno. To je Milka, Milanka. Pa to je to, izvedenica. To smo, ne možeš da ideš, dok te to ne pitam. Znaš šta volim još? Volim ovu Radio Milevu. To baš volim. Joj, znači imam sliku, nisam smjela da okačim na Instagram. Ja tu sam, ne ličim na sebe. Mene su namunjili perika, nokti, nabuđili mi grudi, utegli. Igram neku... Mislim, ja ne znam kako se to pravi. Pa fofa. Pa da. Pa ima baš to. Ja ne znam kada, ali da ne uvredim nekoga. Sve što je dobrovoljno, to može da se oslovi. E, da. Ako te neko natera, ali ako baš želiš... Mislim, eto, opet da ne vređam nikog, ona je baš sponzorušica, jedna teška. Ja ovako se gledam u ogledalu, ne vidim se očiju, ne prepoznajem ništa kod sebe. Pokazat ću ti sliku kada uzmem telefon. Znači, to je predivna ekipa, Olga Odanović... Jakov Jeftović i ja, to je, toliko smo se dobro proveli, Anja Mandić, mislim, fenomenalna ekipa. Da, čekamo i to. On, kaže iz režije, on kasni na snimanje. Da. Jeste, ja gledam sve vreme. Ne, dobri smo, koliko je sati? Dobri smo, kasnimo 15 minuta, ali smo dobri, dobri. Pa dok pričamo o seriji, to spada. Evo još 3-4 minuta samo da... Jel ima nešto što treba još da najavimo? Ajde, ako ne to, ajde pustite, sve smo najavili što treba. Kako ste proveli ovo leto? Ja sam provela čarobno. Ja sam mjesec dana, nije me video telefon, niko me nije video. Bila sam po moru. Bila sam neviđena. Bila sam neviđena. Obilazili smo festivale malo. Obilazili smo malo festivale zajednički. Malo smo klabovali. Ne, on je... Ne, ti si bio na festivalu scenarija u Vrnjačkoj Banji. Da, nisi bila ti. Ne, ja sam... Trebala si da dođeš. Ne. Baš mi je bilo super tamo da sam bila. Baš mi je bilo dobro. Bili smo na ovome, kako se... Na Lafestu smo bili. Da, bili smo zajedno malo klabovali i onda tako punili baterije nakon toga. Da vam kažem, ako je sve to proizvod ovoga što sada vidimo, da svaki put tako. Svaki put, svakog meseca, bar po 5 dana. I da nam obećate, samo malo kad se zalaufa ova serija, da se opet vidimo u istoj ili drugačijoj kombinaciji. Ili još više da nas bude. Možda da vidimo grupno, to će vam biti najbolje, da nas dođe petor. I da dođete kostimirani, onako sve sa perijem se. Ne, dobro, ja nisam. Ja sam tu negde, gađamo se. Da, on se gađa, ja se ne gađam, ja sam sada baš ja, a u seriji sam sve kontra od sebe, ali dobro, to je valjda treba tako. Imamo jednu pesmu koju kažu bila hit leta. Jel imamo taj hit leta? Jel. Imamo neki hit leta. Kako se zove pesma hit leta? Trebaš li me. Kako? Trebaš li me. Trebaš li me, e pa šta? Nije ta. Pa mislim, uvek nam nešto ili ne. Nije ta. A onda idemo dalje, gledamo premijerno danas pesmu Jelene Rozge, novi spot, novu pesmu. A Goran Karan nam je na vezi. Kažu, on kako svira to gitaru i kako zna da ovako začara te pripadnice ženskog pola koji vole tu muziku koja radi o srcu i o glavi, to niko bolje od njega. Ajmo prvo na ovu pesmu, onda nam Goran Karan dolazi iz studija, a potom i Jelena Rozga. Je li bilo okej? Bilo je fenomenalno. Jesu ti rekli da voditelj može ovako da brblja i ovo liko i da to naučiš? Zapravo lik Milutinov brblja jednako kao ti. Milutin? Da. A on nam dolazi. On treba da dođe. Poslao sam mu inače i poruku da ti kažem, super si bio i kao onaj prvi. I kao ovaj drugi si okej, ali onaj prvi što si bio... E, sad ne znam što će biti. Sad će da bude kad drugi glumi prvo, to će da bude uloga. To će da bude, da. Sjajni Mile. Sad možemo pričamo konačno o svemu. Da. Trebaš li me, pa šta? Nije ta. Dobro, ajde, druga je. Hvala puno. Hvala.